prije 251 godinu, točnije 1773. u Beću je održan susret grkokatoličkih biskupa s područja tadašnje Austrugarske monarhije. Prošle godine, nakon četvrt stoljeća, ponovno je održan isti susret, kada je dogovoreno kako će se svake godine održavati ovakvi događaj. Ove godine domaćin je bila Križevačka eparhija. Mi ovdje smo se skupili, grko-katolički biskupi iz Mađarske, Slovačke, iz Hrvatske, zatim imamo predstavnika biskupije Mukačevo iz Ukrajine, iz Makedonije i iz Austrije. Tu smo kako bismo razgovarali o pastoralnim temama, o temama svećenika grko-katoličkog u 21. stoljeću u Europi, o temi obitelji grkokatoličke, osobito svećiničke obitelji. Tako da, evo, to nas povezuje, to su naše zajedničke teme, naše zajednički pastoralni izazove, jer svi mi živimo zapravo jednom, možemo reći, pastoralnom prostoru koji je sličan. O stanju u ratom napačenoj Ukrajini govorio je poglavar Slovačke grkokatoličke crkve koji je dugi niz godina, sve do lani, djelovao u toj zemlji. Otkako je krenuo rat u Ukrajini, crkva se susreće s novim izazovima. To su izazovi rata, to je briga za ljude koji su ranjeni, koji su ostali bez svoga doma, bez svojih najbližih, te su sada usamljeni. Crkva ima izazov biti s tim ljudima, liječiti njihove rane, nabiještati im evanđelje, jer radosna bijest evanđelja može iscijeliti rane. Судјеник овог догаѓаја био е монсењор Киро Стојанов, једини католички бискуп у цјелој Северној Македонија. Наравно uh, да за мене као бискупа Католичке црква у Македонија овај сусрет uh, многу ми значи, пошто се таму једини бискуп за католике источног и западног обреда, односно за католике западног обреда скопски бискупи и за католике источног обреда. Uh, Strumičko-Skopske eparhije uspenje presvete Bogorodice. Brojne su poveznice između katoličke crkve u Hrvatskoj i Sjevernoj Makedoniji. Isto tako sam jako Bogu zahvalan da smo pripadali Križevačkoj eparhiji. Danas evo nalazi se u sjedištu Križevačke eparhije, međutim i ja sam i kao svećenika zaređen za Križevačke eparhije u svoje vrijeme i pogotovo kao svećenika da sam radio у самој централи Кричевачки пархије за време Домовинско крата од 89. до 94. године, а преко Кричевачки пархије припадали смо и Загребачкој метрополији. Тиме е та наша веза католика у Македонија, било едно или друго обреда, повезане са црквом у, у овде у, у, Хрватск. Нормално да црква као таква има една уска повезаност со Сакатолишком црквом овде у Хрвата, у Хрватској и тоа е една велика потпора за нас католичка црква у Македонија која едноставно една манина, меѓутоа е врло жива заедница у самото друштво. Унаточ тоа што е мал број, ајде едно постотка укупното укупно становништво Македонија, ипак црква као таква е препознатлива у самото друштво. Križevačka eparhija u posljednje vrijeme bilježi porast duhovnih zvanja. Zanimljivost je da kandidati dolaze iz rimokatoličkih obitelji. Ja sam podrijetlom iz rimokatoličke obitelji, iz Križevaca i 2021. godine sam počeo malo redovitije dolaziti na bogoslužja tu u našu grkokatoličku katedralu gdje sam se upoznao s monasima, svečenicima, vladikom i evo privukla me ta ljepota istočnog, to je bizanskog obreda i ta atmosfera koja je ovdje u katedrali bila. Trenutno je nas u Zagrebu devet bogoslova i većinom smo podrijetlom rimokatolici, mladi ljudi, tako da mislim da naš obred sam, sam po sebi privlači mlade ljude jer je dosta dinamičan, dosta je, dosta je puno pjevanja prisutno i mi bogoslovi se često družimo sa ljudima koji dolaze na liturgiju, tako ih upoznajemo sa sjemeništom, tako da uvijek smo, uvijek smo dostupni, pristupačni i mislim da je to zapravo ključno. Na kraju susreta dogovoreno je kako će se idući ovakav događaj održati 2025. u košicama u slovačkoj te da će nazočni biskup uputiti zajedničko pozdravno pismo svetoma ocu